Okupili smo se danas kako bi obilježili 7. studenoga koji je dan Hrvatskog generalskog zbora. Prisjetit ćemo se osnivanja naše udruge te iskoristiti ovo okupljanje kako bi svečano primili naše nove članove. Pozdravljamo normalno i ministre ostale ovdje u Vladi, drago nam je da je tu i naš ministar znanosti Radovan Fuchs koji je zvao jutros i rekao dolazim, ja kažem dolazite jer generali bez znanosti nisu niko i ništa, moramo uvećati znanje i sposobnost za buduće. Ministre, dobrodošli. Sve je to pratila neviđena kadrovska čistka u oružanim snagama i ministarstvu obrane. Poglavito visokih časnika, zapovjednika, generala, admirala pobjedničke Hrvatske vojske. U takvim društvenim političkim okolnostima skupina generala podigla je svoj glas te se 28. rujna 2000. godine obratila javnosti otvorenim pismom. Uz generale, admirale, visoke časnike i ratne zapovjednike, naši članovi su i bivši najviši dužnosnici Republike Hrvatske, među kojima je i predsjednik Vlade nacionalnog jedinstva. A evo, pozdravljamo našeg člana Franju Brekovića koji je tu s nama. Evo, je pozdrav. Ovi ljudi, ovi generali imaju na neki način pravo za reći. Znači, nećemo mi tu nešto nasilno nešto, ali imamo pravo za reći, čujte, ovo nije vredi, ovako treba reći, ovo nije dobro. Znači, možemo i moramo, i to je obaveza za sve one koji su poginuli, za sve one za koji su neprespavane noći bili, koji su imali traume u izvođenju borbnih djelovanja, jer nikad ne možete biti 100% jasni i čisti da ćete pobijediti. Te na tome, to je jedan skup ljudi koji definitivno imaju svoju čustinu, imaju svoj karakter i na koje uvijek treba računati i ne treba bi se mi sa tim stranom. Poštovani izaslaniče predsjednika Republike, izaslaniče predsjednika Hrvatskog sabora, poštovani kolege ministri, poštovani predsjednici i članovi udruga proisteklih iz Domovinskog rata, svi vi okupljeni danas ovdje u prigodi obilježavanja dana Hrvatskog generalskog zbora, u ime predsjednika Vlade Andreja Plenkovića, u ime ovdje prisutnih članova Vlade i svoje ime, čestitam vam obljetnicu Hrvatskog generalskog zbora. Sama činjenica da su ovdje danas 4 ministra u Vladi na čelu s Andrejem Plenkovićem jasno odražava odnos Hrvatske Vlade prema Hrvatskom generalskom zboru u pogledu svega onoga što čini. Naravno, pozdravljam i vas. Dozvolite mi iskazati nekoliko zahvala i čestitki. Prije svega, uvaženi gospodine predsjedniče Hrvatskog generalskog zbora, ono na što sam neizmjerno ponosan jest spoznaja da se čvrsto držite ovih načela kao što ste ih pobrojali, jer zapravo ta načela su temelj. Temelj osamostaljenja, temelj obrane, temelj pobjeda u Domovinskom ratu i temelj svih onih naših postignuća koja imamo danas 2022. godine. Sretan sam što imam ovakve partnere, sretan sam da imam ovoliko inicijativa od strane Hrvatskog generalskog zbora za koje činimo sve kako bismo ih podržali i da bi se oni odradili na opće zadovoljstvo prije svega vas koji ste nositelji programa, ali i svih nas koji pratimo te aktivnosti i koji podupiremo u svijetu iniciranja i daljih organiziranja sličnih sadržaja. Prisežem da ću se u svom djelovanju držati statuta i kodeksa Hrvatskog generalskog zbora. I prisežem da ću trajno promicati istinu o Domovinskom ratu, da ću štititi ugled i dostojanstvo hrvatskih branitelja, te da ću svojom
vjerodostojnim ponašanjem štititi dostojanstvo vojničkog poziva, a sve na vlastiti ponos, ponos Hrvatskog generalskog zbora i ponos svoje Hrvatske domovine. Prisežem.